medijski blok. Prijašnjim sjednicama saborskog odbora kad smo donosili vrlo važne odluke o pitanju modernizacije opremanja Hrvatske vojske, te odluke se, odnosno mišljenja koje daje saborski odbor, su proizašle iz članka 6 zakona obrane stavak 2, gdje za svaku nabavu već od 5 milijuna eura potrebno je mišljenje saborskog odbora. Zahvaljujem se svim članima saborskog odbora što su saslušali sve one argumente koje su prije svega dolazile od glavnog stožera kroz izrađenu tehničku taktičku studiju u borbenom vozilu pješaštva. Isto tako svim onim argumentima koje su bile totalno drugačije od onoga što se prezentiralo u javnosti posljednjih tjedana, a odnosio se prije svega na pregovarački postupak koji smo imali s američkom stranom, naime koji je proizašao prije svega iz dostavljene LOE iz 27. studenoga 2021. godine, dakle praktički ovih dva mjeseca uistinu smo učinili veliki broj sastanaka i unutar glavnog stožera, unutar ministarstva obrane, ali isto tako i svih ostalih dionika koji su relevantni za donošenje ove odluke. Prije svega govorimo o članovima vlade, gdje se se gledala i financijski aspekt i sve oni argumenti koji su bili postavljeni kao mogući rizici za ovaj posao. Također, u samom postupku učinili smo ono što je najbolje za Republiku Hrvatsku, prije svega govorim o tome da je prema onome što je došlo u 27. studenoga u LOI, ova ponuda znatno bolja, prije svega će koštati građane Republike Hrvatske točno gotovo 100.000 dolara manje po vozilu, na način da je američka strana povećala svoju donaciju za 6,1 milijun dolara, te će ono sada iznositi 51,1 milijun dolara, prijašnji 45, čime je umanjena vrijednost hrvatske strane, odnosno mi ćemo u ovom trenutku imati 145 milijuna dolara koje ćemo kroz nekoliko godina otplaćivati, odnosno sukladno onome sukcesivno onako kako to budu dolazila borbena vozila u Hrvatsku. Isto tako imamo potvrdu koja će prema informacijama koje dobijemo od kolege Amerikanaca biti danas u Senatu, a to je dodatnih 11 milijuna dolara koje će biti u budućnosti opremljena, znači sva vozila sa najmodernijim topovima, sa komunikacijskim sustavima, dodatnim naoružanjem, dodatnim količinama streljiva raketa, na taj način isto tako ponuda puno bolje u odnosu na onih 28 vozila koje su trebala biti dogovorena, sada su 62 kompletno opremljena, tu su na 5 vježbovni koji su bili od početka na razgovoru. Na takav način mislimo da je, zadovoljili smo same potrebe koje Hrvatska vojska je izrazila s ciljem razvoja srednje pješačke brigade do 2026. godine, ali isto tako učinili povoljniju ponudu za Republiku Hrvatsku kada je riječ o borbenom vozilu pješaštva. Ministre Banožić,